Glava 36. Tada pristupiše starješine iz porodice sinova Galada, sina Mahira, sina Manasijina, od plemena sinova Josipovih, i rekoše pred Mojsijem i pred knezovima, glavarima od domova otačkih, među sinovima Izraelovim, i govoriše: Gospodaru našemu zapovjedi Gospod da podijeliš drijebom zemlju u nasljedstvo sinovima Izraelovim. I gospodar naš ima zapovjest od Gospoda da da nasljedstvo Salfada, brata našega, kćerima njegovim. Ako se one udadu za koga iz drugoga plemena sinova Izraelovih, onda će se nasljedstvo njihovo otkinuti od nasljedstva otaca naših i dodat će se nasljedstvu onoga plemena u koje se udadu. I tako će se dio naš okrnjiti. I kad bude oprosna godina sinovima Izraelovim, opet će ostati nasljedstvo njihovo s nasljedstvom onoga plemena u koje se budu udale. I tako će od nasljedstva plemena otaca naših ostati otkinuto nasljedstvo njihovo. Tako zapovjedi Mojsije sinovima Izraelovim po zapovijesti Gospodnjoj, govoreći: Pravo govori pleme sinova Josipovih. Ovo zapovjedi Gospod za kćeri Salfadove i reče: Neka se udadu za koga im bude volja, ali u porodici plemena svojega neka se udadu. Da se ne bi prenosilo nasljedstvo sinova Izraelovih od jednoga plemena na drugo, jer će sinovi Izraelovi držati svaki nasljedstvo plemena otaca svojih. I svaka kći u plemenima sinova Izraelovih kojoj dopadne nasljedstvo, neka se udaje za koga iz porodice plemena oca svojega, da bi sinovi Izraelovi držali svaki nasljedstvo otaca svojih. Da se ne bi prenosilo nasljedstvo od jednoga plemena na drugo, nego svaki iz plemena sinova Izraelovih da drži svoje nasljedstvo. Kako zapovjedi Gospod Mojsiju, tako učiniše kćeri Salfadove. Jer Mala i Tersa i Hegla i Melha i Noa, kćeri Salfadove, udadoše se za sinove stričeva svojih. U porodice sinova Manasije, sina Josipova, udadoše se i osta nasljedstvo njihovo u plemenu porodice oca njihova. To su zapovijesti i zakoni koje zapovjedi Gospod preko Mojsija sinovima Izraelovim u polju Moapskom na Jordanu prema Jerihu.